Poštovane dame i gospodo, poštovani predstavnici medija, dobar vam dan. Želim vam dobrodošlicu na svečanosti potpisivanja ugovora o financiranju između Republike Hrvatske i Europske investicijske banke za projekt revitalizacije željezničkog sustava Republike Hrvatske. Riječ je o ugovoru kojim će se realizirati prvi dio zajma u iznosu od 400 milijuna eura od ukupno planiranih 900 milijuna okvirnog zajma namijenjenog za projekte upravo poboljšanja željezničke infrastrukture i putničkog prijevoza. With very, very good important news, which is the signature of the framework. But I want to congratulate you and your teams present here today on the successful signing of the landmark operation, revitalization of the railway system in the Republic of Croatia, which is not only affects our daily lives, but also holds the key to a sustainable transport system in Croatia. As a vice president of the EIB responsible for operations in Croatia, I'm honored to reaffirm for the signature of this landmark railways loan, the bank's support for green and digital transition of Croatia. Kolegice i kolege, dame i gospode, evo sve vas srdečno pozdravljam i veliko mi je zadovoljstvo i čast u ime Republike Hrvatske danas potpisati ovaj ugovor o zajmu u iznosu od 400 milijuna eura između Republike Hrvatske i Europske investicijske banke. Hrvatska je u proteklih nekoliko godina ostvarila brojne uspjehe. Od ulaska u eurozonu, šengensko područje, pristupnih procesa u smislu pristupanja organizaciji za ekonomsku suradnju i razvoj. I sve smo to činili uz odgovornu fiskalnu politiku, uz očuvanje gospodarskog rasta i očuvanje zaposlenosti. To su prepoznali i naši međunarodni partneri, to su prepoznale i naše rejting agencije, koje su, kada govorimo barem onim najvažnijima, dodijelili Republici Hrvatskoj povijesno najveći kreditni rejting. U smislu današnjega potpisivanja istaknuo bih kako je Republika Hrvatska, prošavši kroz značajnu tranziciju ekonomsku u proteklih 30 godina, u potpunosti svjesna važnosti ulaganja u prometnu infrastrukturu, svjesna je poticaja gospodarskom rastu i razvoju koji dolazi od povezivanja, od razvoja prometnog sustava i u tom smislu je predana i investicijama u infrastrukturu i infrastrukturne projekte. Dakle, ovaj ugovor je, kao što je i potpredsjednica Červinska istaknula, dio jednog šireg okvirnog sporazuma koji iznosi ukupno 900 milijuna eura, dakle radi se o puno širem iznosu. I ovo je povijesno najveći iznos financiran od strane Europske investicijske banke Republici Hrvatskoj. Kada govorimo o samoj suradnji sa bankom, istaknuo bih isto tako da je od 2001. godine primjerice ukupna alokacija za Republiku Hrvatsku bila oko 7,7 milijardi eura. Dakle, ovo ulaganje u prometnu infrastrukturu je itekako značajno i to je ulaganje također dio šireg ulaganja i šireg procesa, dakle provedbe programa revitalizacije željezničkog sektora u Republici Hrvatskoj, ali i ulaganja općenito u prometnu infrastrukturu i u promet u drugim segmentima. Dakle, ne govorimo samo o željezničkoj infrastrukturi, već govorimo i o pomorskom prijevozu, govorimo isto tako i o cestovnom prijevozu, također i o javnom gradskom prijevozu, ali i prijevozu koji je vezan uz unutarnje vode i zračnom prijevozu. Evo, meni je zaista drago što smo danas ovdje u zgradi i sjedištu Ministarstva mora, prometa i infrastrukture na potpisivanju ovog prevažnog ugovora, ugovora o zajmu, kojim se zapravo ostvaruje ono što sam i najavljivao i što najavljujemo čitavo ovo vrijeme, a to je da ćemo nakon velikih ulaganja u prometnu infrastrukturu, uglavnom u cestovnu mrežu, u luke, u zračne luke, krenuti, a već i jesmo krenuli, u realizaciju velikih ulaganja u željezničku infrastrukturu i ja to evo i nazivam desetljećem ulaganja u željeznici. U željeznicu iz razloga što Hrvatska nije mogla u isto vrijeme ulagati paralelno u sve vidove prometa, u infrastrukturu i u tom smislu ono što nam je preostalo nakon realizacije velikih cestovnih projekata i Pelješkoga mosta i drugih brzih cesta, autocesta, sada smo odlučili i to je naravno i nužnost da se ulaganja nastave u željezničku infrastrukturu. Otprilike s ovim zajmom koji ukupno iznosi 900 milijuna eura
Danas će se potpisati ugovor za prvih 400 milijuna. Mi bi trebali obnoviti oko 500 km lokalnih i regionalnih pruga plus 30 što kolodvora, što stajališta. Tako da to će zaista biti jedan veliki investicijski ciklus. Za neke od dionica su već natječaji raspisani. Tako da je HŽ infrastruktura krenula već u realizaciju i pripremu da ti radovi mogu krenuti što prije. Hvala vam.